Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Jučer je održan sastanak u Ministarstvu poljoprivrede na temu afričke svinjske kuge. Na sastanku su prisustvovali predstavnici ministarstva, svinjogojskih udruga i velikih proizvođačkih subjekata. Kada je u pitanju Brodsko-posavska županija, zbog pojave novih slučajeva, bolesti u našem susjedstvu, mjere se na području 6 naših sela i dalje ostaju na snazi. A zamjenik predsjednika Hrvatske poljoprivredne komore, Mato Mihić iz Gundinaca, ističe, krivac je ljudski faktor. I sad ovih naših sela, znači Gundinci, Sikirevci, Šamac, Vrpolje, Kopanica i Oprisavci su ostali i dalje u problemima. Ja moram napomenuti, znači odmah kad se pojavilo u ova dva sela pod navodnicima, moram reći kuga da smo mi sve poduzeli, sve mjere. Prema podacima Ministarstva unutarnjih poslova, od početka ove godine do kraja rujna izdano je ukupno 135.555 dozvola za boravak i rad u Hrvatskoj. Najveći nedostatak radne snage dalje u građevini i uslužnim djelatnostima, industriji, prometu i trgovini. No problem s manjkom djelatnika karakteristični su i za medicinu. Nedostaje liječnika, ali i medicinskog osoblja u gotovo svim područjima. Kada je palijativna skrb u pitanju, interes je manji. Iz razloga što im je tu ograničen napredak. Svaki mladi čovjek želi graditi karijeru, želi učiti i dokazivati se na raznim radilištima, a palijativa je zadnji kraj liječenja i onda oni zbog toga baš ne vide sebe u palijativnoj službi. Činjenica je da je plaćanje rada u palijativi paušalno, znači dobijete određeni iznos i onda kada su vam financijska sredstva ograničena, onda vam je ograničeno sve. Jer da bi bio bolji rad, moraju biti veće mogućnosti, drugačiji način plaćanja, drugačiji način vrednovanja rada da bi se moglo zaposliti više ljudi. U Slavonskom Brodu sinoć je održana svečana promocija zbirke poezije Stih po stih na putu u život mlade talentirane autorice Zrinke Grgić iz Podvinja, učenice prvoga razreda gimnazije Matija Mesić. Zrinki prvijenac, 43 pjesme, objavljen je u nakladi Matice Hrvatske Ogranka Slavonski Kobaš. Zbirku su predstavili u ime nakladnika dr. Josip Jagoda, recenzentica Antonija Wurzberg, lektorica Maja Šimić i ilustratorica Karmen Mališa. Dupkom puna dvorana gradske knjižnice uživala je u Zrinkinim stihovima koje su čitale njezine učiteljice i prijatelji, a svirao je White Quint kvartet. Željela bih zahvaliti izdavaču knjige Matici Hrvatsko-Slavonski Kobaš, posebno profesoru Josipu Jagodaru koji je vjerovao u nastajanje ove knjige. Željela bih zahvaliti i svojoj lektorici i recenzenticama Maji i Antoniji, te hvala Karmen Mališa na prekrasnim ilustracijama. Hvala i gradskoj knjižnici koja nam je omogućila da se ovdje večeras nađemo i na kraju zahvaljam svojoj obitelji koja je neiscrpna inspiracija. Nogometaši Euroleague-a propustili su se približiti gornjem dijelu ljestvice u prvenstvu treće lige Istok, budući su u odgođenoj utakmici iz 9. kola u Orijovcu s 2-1 poraženi od Naška iz Našica. Tako su im Našičani, koji su se na vrhu izjednačili s ekipama iz Đakova, Ivankova i Kneževih Vinograda, pobjegli na 7 bodova. Ovo je Crvenima prvi domaći poraz u sezoni, dok je za Naš druga pobjeda u gostima, budući su do sva 3 boda došli u Pleternici kod Slavije. Na kraju su gosti iz Našica iz jedne kontre u samoj završnici došli do gola za 2-1, koji im je donio veliku pobjedu koja je za njih 5. uzastopna, dok je momčad Marka Žigića ima niz od 7 utakmica bez poraza. Dvostruki strijelac za goste bio je Francuz alžirskog podrijetla Malik Habiz, koji je 2 puta svoju momčad doveo u prednost da bi samo privremeno na 1-1 rezultat izjednačio kapetan Orijolika Goran Jurić. Nas već duže vrijeme prati ta razlika u igri prvog i drugog poluvremena. Očito kad se naprave određene izmjene da to izgleda puno bolje, previše toga propustimo u prvih 45 minuta, onda je to teško nadoknađivati. Do kraja dana očekuje nas djelomice sunčano vrijeme, a s jugozapada postupan porast na oblake, vjetar većinom slab, ponegdje umjeren južni i jugoistočni,
a najviša dnevna temperatura između 12 i 16 Celzijevih stupnjeva. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.